Može, a mora. Mora moći. Je li danas popodne ključni sastanak da objavite kako izlazite na izbore? Nije ključni, ali je prvi. Prvi, je li ima vremena? Ima. Za, drugi, treći... Za sve ima vremena. Gdje ima volje, ima načina, ima vremena. Hoće li biti greška ako bude više od dva lijeva bloka? Ne. Ali će biti puno teži put do konačnog cilja, a to je da onemogućimo HDZ da sastavi sljedeću vladu, a da omogućimo lijevo-liberalnoj opciji da donese toliko nužne promjene u Republiku Hrvatsku. Hoće li utjecati na planirane prosvjede 23. ovo raspuštenje Sabora? U kom smislu? Na format događanja, sudionike? Prosvjedi će se održati, bez obzira na najavljeno raspuštanje Sabora. Pa mislim da ne bi trebalo. Naša poruka prosvjeda i onog prvog održanog na Markovom trgu bila je dosta je. Dosta je korupcije, dosta je uništavanja neovisnih institucija, dosta je urušavanja standarda građana, dosta je udara na demokraciju i sve slobode, a posebno novinarske slobode. Sutra ćemo imati krunu toga kroz zakon opasnih namjera, takozvani lex AP. Tako da ćemo možda samo taj skup, odnosno prosvjed, pretvoriti u okupljanje svih onih građana kojima je dosta Hrvatske koju vodi HDZ i pokušati motivirati i okupiti sve one ljude koji žele drugačiju Hrvatsku. I ako možete samo komentirati činjenicu da je protiv lex AP-a reagiralo i Vijeće Europe, u konačnici s obzirom i na to kako Andrej Plenković do sada govori o toj organizaciji i koliko se ponose ulogom gospođe Pejčinović-Burić. Da. U tom strahu od gubitka i izbora vidimo da se HDZ, ali i Andrej Plenković, da je skinuo masku europskog lica, koje poznaje europske visoke demokratske standarde i iste bi trebao moći primijeniti u Hrvatskoj. Mi vidimo da on nakon uništavanja hrvatskih neovisnih institucija, prije svega onih antikorupcijskih tijela, se odlučio sad kad je njih uništio, eutanazirao, zastrašio, odlučio se obračunavati i sa Uredom europskog javnog tužitelja. I uopće me ne čudi što su i europske institucije vidjele koliko je lex AP poguban za sve one iskorake i demokratske standarde za koje smo se u Hrvatskoj borili od osamostaljenja. Što vam upada u oku kad vidite prva mjesta na listi HDZ-a objavljena jučer? Da su žene dobre da bi branile čast i ugled Andreja Plenkovića u Hrvatskom saboru, ali očito nisu dovoljno prepoznate i vrednovane kada trebaju nositi na sebi tu čast, ali i odgovornost da predvode liste u izbornim jedinicama. Žao mi je zbog toga jer sam uvjerena da u HDZ-u ima kvalitetnih žena, ne samo u Saboru, koje bi mogle taj posao raditi jednako dobro, ako ne i bolje od muških kolega. I pritom mislim to i za HDZ, i za svoju stranku, i za sve druge stranke. Što će biti ključno da je SDP nakon 13 godina pobjedi na izborima? Što će biti ključno? Što će? Prethodna dva ciklusa, znači vi znate da smo mi dolazili na vlast jednom u desetljeću, čistiti nered koji je za sobom ostavio HDZ. Sad je toliko nereda da smo ponovno mi ti koji jedini imamo vrlo jasne programe kakvu Hrvatsku želimo, kompetentne ljude koje te programe mogu provesti i ne manje važno ljude koji poznaju tehnologiju upravljanja i kojima upravljanje velikim resorima i provođenje konkretnih politika nije strano. Ja mislim da je Hrvatskoj više nego ikad potrebna borba protiv korupcije, vraćanje demokratskih standarda, snaženje pravosuđa i drugih neovisnih institucija, porast standarda građana i sve one politike koje su nama nekako ključne i od kojih nećemo odustati bez obzira s kim išli u predizbornu ili postizbornu koaliciju, a to je da vratimo dostojanstvo našim umirovljenicima i da mu 4 godine osiguramo rast prosječne mirovine za 50%. Drugo,
da građanima, mladim obiteljima i mladim našim sugrađanima damo šansu da svoju budućnost grade u Hrvatskoj, a ne da svoju budućnost traže u nekom boljem svijetu, na način da im bacimo pojas za spašavanje u rješavanju stambenog pitanja, koji je ogroman problem i jedan od glavnih problema koje mladi ističu zašto iz Hrvatske odlaze. Na prvom mjestu to je korupcija, nepotizam i to što ne vide perspektivu ovdje da bi gradili svoj život, a drugo je posao, naravno, i nemogućnost rješavanja stambenog pitanja. I treće, tema koja je uvijek bila aktualna, ali sada je posebno naglašena, to je da naši vrtići su zapravo mjesta u kojima trebamo ispravljati društvene nejednakosti već u najranijoj dobi, koje se jako vide u predškolskom odgoju i obrazovanju, a ispravljanje ekonomskih i smanjenje ekonomskih i društvenih nejednakosti je jedan od naših prioriteta i tu smatramo da činjenica tko su djetetu roditelji, kakav je njihov socioekonomski status, u kom dijelu Hrvatske su rođeni, ne smije biti prepreka u tome da imaju mjesto u vrtiću i u tome da taj vrtić za njihove roditelje bude besplatan. Znači, ono što mi želimo je da se država po prvi put ozbiljno uključi u to da s 50% ekonomske cijene vrtića sufinancira svako dijete, čime bi se doznačavala značajna sredstva osnivačima vrtića, kojima bi prvo mogli osloboditi roditelje participacije za vrtiće, a drugo, dati im jednu financijsku injekciju koja bi omogućila brže otvaranje vrtićkih kapaciteta, povećanje plaća ljudi koji rade u sustavu predškolskog odgoja i obrazovanja, ali i poboljšanju uvjeta rada u tim vrtićima. Samo još jedna stvar, hoće li biti teško dogovoriti mjesta na listama, evo ako ćete ići u tu široku koaliciju, hoće li taština isplivati na površinu, vjerujete li da ćete se uspjeti i možemo dogovoriti o točkastoj koaliciji? Gledajte, ja vam sad mogu govoriti o tome što ja vjerujem ili ne vjerujem, ali mislim da je to malo neozbiljno u trenutku kada se tek danas održava prvi zajednički sastanak 9 stranaka i kada zapravo moramo vidjeti koja su to očekivanja svake od tih stranaka, koje su to programske smjernice, između ostalog i formacije i formati u kojima na te izbore trebamo izaći. Ali ako imamo zajednički cilj, onda je očekivano da se rade kompromisi sa svih strana i da svi nekako svoja, neću reći ega, ali da nekakve svoje idealne vizije koje možete promovirati ako ste sami, naprosto u tom slučaju ne igraju ulogu. Odnosno igraju manju. Ako može još jedno samo, kako financijski stojite, objavljena su da sam poslala tipu izvješća o poslovanju prošle godine, kako stojite? Mi smo, kada je izabrano novo vodstvo SDP-a, i to nije nikakva tajna i to vi jako dobro znate, naslijedili brojne dugove i financijske dubioze unutar stranke. Zahvaljujući između ostalog i financijskom direktoru SDP-a, mi smo u ove nešto malo manje od 4 godine uspjeli sve to svesti u razumnu mjeru i potpuno uređeni, sređeni, spremni ulazimo u ove izbore. Mi smo već u 7. mjesecu imenovali koordinatore za sve izborne jedinice, promovirali smo brojne politike u prethodnih 1,5 godinu, one će se sada objediniti u našem programu koji je sada na lekturi, trebao bi biti usvojen na sljedećem glavnom odboru. Isto tako stabilizirali smo financije i zapravo smo ovih 2 godine intenzivno radili na tome da u izbore uđemo spremni, posloženi, odlučni i uvjereni u to da s našim partnerima možemo preuzeti odgovornost za ovu zemlju. Puno je posla, ali toga se ne bojimo. To je naša obaveza. Za ovu zemlju se stvarno isplati.